A u Opatiji je predstavljen projekt prekograničnog programa Hrvatske i Slovenije, turizam kao zajednička kulturna baština obalnog dijela Istarskog poluotoka. Ukupna odobrena sredstva iznose 550.000 eura. Fakulteti turističkog menadžmenta u Portorožu i Opatiji, Zavod za Mediteranom u Piranu i Muzej turizma iz Opatije nositelji su projekta financiranog iz prekograničnog programa IPA Slovenija i Hrvatska. Projekt je osmišljen kao istraživanje sličnih modela razvoja turizma na području Istre, prikazom baštine turizma, razmjenom iskustva može se ostvariti bolja životna okolina kao i prekogranična suradnja kulturnih institucija. Jer nam je to s jedne strane omogućilo da financiramo djelatnost kojom se inače bavimo, odnosno da izložbe, istraživački rad i prezentaciju onoga što radimo napravimo konkretnije, napravimo sa boljim budžetom i napravimo u stvari usmjereno konkretno na ovu temu. Ojačati i nadograditi suradnju među visokoškolskim institucijama na području turizma jedan je od ciljeva HISTRU projekta, kao i dopunjavanje zbirke eksponata povezanih s turizmom u Sloveniji i Hrvatskoj. Muzej turizma u Opatiji tako će s aktualnom izložbom Život na plaži gostovati u Portorožu u svibnju, a slovenska izložba Portorožu gostima u Opatiji.